Meni je to bilo wow, ček. Ja mogu sad pojednostaviti svoju implementaciju, mogu razumjeti na neke osnovne principe toga. Ja sam upao tu, još dublje u cijelu tu priču. Meni i mnogim ljudima koji su ušli i krenuli razmišljati na ovaj način i krenuli primjenjivati principe koji su vrlo rigorozni, vrlo matematički, je ovo područje promijenilo način razmišljanja na takav način koji je vrlo, vrlo teško opisati u nekoliko paragrafa. Znači, tu ja vidim dobrobit. Kako svijet postaje sve veći i veći, sve više nepoznanica danas i sve više anomalija, sa teorijom kategorija imamo nekakvu strukturu. Ima smisla. Ne da nisam čuo nigdje drugdje, nego koje su toliko bitne i koje, znaš, kad pričaš s nekim na ploči pa ti stvarno objasni stvar, a ne da čitaš paper. Cijeli algoritam i mehanizam nadziranog učenja, znači imam loss funkciju, imam neuronske mreže, imam podatke, ovo ono. Mislim, dok sam ja otpisao jednu stvar, oni su smislili 10. Tak da. Što je alternativa? Vibe coding. Najbolji način za naučiti teorije kategorija je za uhvatiti se za nešto što mi znamo.